Smatram da svi koji imaju glasačko i biračko pravo treba izaći na izbore i svojim glasom pokušati pridonijeti nekoj promjeni ili podržati već dosadašnju političku strukturu kojom je zadovoljan svatko od nas. Evo ja sam isto došao podržati stranku i listu za koju smatram da će donijeti i boljitak i u Republici Hrvatskoj, ali i Hrvatima u Bosni i Hercegovini i svim našim sugrađanima, svim građanima i Bosni i Hercegovini, budući da već znamo da je Hrvatska najveći promicatelj i zagovornik euroatlantskih integracija i puta Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Smatram da je to vrlo važno i da svi koji imaju to pravo trebaju ga iskoristiti. Danas sam došla iz Živinica da vodim svoju građansku dužnost i uspješno sam to odradila. Drago mi je što sam došla i što ću biti dio izbora hrvatskih građana, bar iz Tuzle, a i za hrvatske građane iz Hrvatske.